Daleko od gradske vreve, Alan i Brenda napokon uživaju u dugo očekivanom odmoru, a moglo je biti i drugačije. Izazovi godišnjeg odmora. Nakon napornog rada u vikendici, Alan u kroničnom plućnom bolesniku se vrti u glavi, lupa mu srce i mučno mu je. Supruga Brenda koristi puls oksimetar iz Alanovog Ericsson Mobile Health kompleta i ustanovljava da mu je puls izrazito povišen. U strahu od srčanog incidenta zove najbližu dežurnu liječnicu. Počeo kositi i ne znam, počelo mu je srce jako lupati, mučnina ga je uhvatila i slabo mu je. A kada su se pojavili ti simptomi? Pa evo, upravo sada, prije nekoliko trenutaka još uvijek traju. On sad tu leži u ležaljci, izmjerila sam mu puls 120. A na koji način ste izmjerili puls? On je inače kronični bolesnik i sa sobom ima torbu Ericsson Mobile Health u kojoj se nalazi instrument za mjerenje pulsa. Aha, znam, imam. Nekoliko posljednjih godina Alan boluje od kronično opstruktivne plućne bolesti. Redovito uzima terapiju koja mu je nedavno promijenjena. Pod stalnim je nadzorom liječnika uz pomoć Ericsson Mobile Health uređaja, kojim redovito mjeri svoje fiziološke parametre na daljinu. Idem ja odmah nazvati liječnika. Iako je Alanu nešto bolje, s obzirom da je riječ o kroničnom bolesniku, liječnica šalje patronažnu sestru, koja će Alanu snimiti 12-kanalni EKG preko kardio 12 Ericsson Mobile Health jedinice. Biću kod njega za par minuta. Uglavnom, riječ je o kroničnom plućnom bolesniku. Već nekoliko godina ima jako dobro reguliran KPB pod terapijom i stalnom kontrolom liječnika. Nema znakova vitalne ugroženosti, ali svejedno bi bilo dobro da mu snimimo EKG, da isključimo kardijalni incident. Evo, supruga kaže da se na napor pojavilo značajno ubrzanje frekvencije srca, vrtoglavice i mučnina. I samo ti iz anamneze izdvajam nedavnu promjenu terapije. Može, ja ću vas nazvati s čim mu snimim EKG. Kako saznati više? Sam ti rekla da ne smiješ kositi. Pa treba to pokoziti, pa čekaj, neko zove. Halo? Dobar dan, gospodin Alan. Jesam, gospodin doktor, baš dobro da ste nazvali. Pa vidim da se nešto zbiva. Obavili ste mjerenje puls oksimetrom i to izvan uobičajenog rasporeda. Osim toga, nalaz pokazuje da mi je puls značajno povišen. Nakon što je Alan obavio mjerenje puls oksimetrom i odaslao podatke izvan svog uobičajenog rasporeda, prima telefonski poziv iz specijalističke ustanove u kojoj se liječi. S obzirom na Alanovo trenutačno stanje, te da mu je nedavno promijenjena terapija, specijalist želi provjeriti EKG. Počelo lupati, zaponoriti. Mučno mi je, ne? Dobar dan. Ja sam patronažna sestra Beti. Posla me doktorica da vam napravim EKG. Aha, a već ste tu? Jesam. Kako se vi sada osjećate? Čujte, pa bolje, puno bolje. Bolje vam je? To je odlično, ali mi ćemo vam ipak napraviti EKG. Znate, to vam se događa tak prvog dana kad dođete na odmor. Dođete i želite odmah sve napraviti. Molim vas, skinite majicu, mi ćemo biti gotovi za par minuta, a podaci će se direktno poslati... Patronažna sestra snima EKG, a rezultati mjerenja su, zahvaljujući Ericsson Mobile Health uređaju, odmah odaslani liječnici koja preko aplikacije očitava uredan nalaz. Morate se malo više paziti i trebate piti puno više tekućine, pogotovo sada kada je ovako toplo vrijeme. Vam jasno? Je. Halo? Dobar dan, doktorice.
Čuj me, dobila sam nalaze, sve ok. Daj mi pacijenta da mu ja to sama objasnim, molim te. Odlično, vjerujem da će se on veseliti. Evo, sad ću vam ga ja dati, gospodina. Evo, izvolite. Doktorica za vas. A doktorica? Aha. Dobar dan. Dobar dan, gospodine. Pretraga je pokazala da je vaš EKG uredan. Puno hvala. Sad mi je lakše. A znate da sam se ja u međuvremenu čuo i sa svojim specijalistom. I dogovorili smo se da ću mu se javiti odmah nakon EKG-a. Odlično. Onda nazovite vašeg specijalistu i posavjetujte se s njim. To ćemo napraviti. Hvala vam puno. Doviđenja. Doviđenja. Sve je u redu. Znala sam, Sve je u ja. redu. Mila moja, jako sam se zabrinula. Baš sam se zabrinula. Sigurnost prije svega. Ćeš limunadu? Ne, poslije idem nazvat doktora. Sam da mu velim sve. Nakon što mu je liječnica priopćila vijest o urednom EKG nalazu, Alan informira specijalistu kod kojeg se redovito kontrolira, te dogovaraju kontrolni pregled u Ja sam jesen. se čuo sa našim dežurnim liječnikom ovdje. Patronažna sestra mi je snimila 12-kanalni EKG. Doktor je snimio i pregledao... Specijalist ga vraća na prethodnu terapiju, te u međuvremenu uz redovitu spirometriju uvodi i tjedno snimanje jednokanalnim EKG-om, kako bi udaljeni nadzor Ericsson Mobile Health uređajem bio još potpuniji. Za vrijeme trajanja vašeg odmora, uz redovita svakodnevna Kroničnim bolesnicima iznimno je važan stalni nadzor nad zdravstvenim stanjem. Na sreću, Alan je sa sobom imao medicinski uređaj Ericsson Mobile Health, koji je omogućio udaljeni nadzor nad njegovim fiziološkim parametrima i odgovarajuću zdravstvenu skrb neovisno o prostornim i vremenskim granicama. Doviđenja. Čujemo se po potrebi. Gotovo savršen dan. Da nije bilo tako, početak godišnjeg odmora bi vjerojatno proveli u čekaonici neke bolnice ili ambulante. Iako su daleko od liječnika, zahvaljujući suvremenim informacijsko-komunikacijskim tehnologijama, osjećaju sigurnost kao kod kuće.